Odgođeno je optužno vijeće, obzirom da je jedan od branitelja okrivljenika je jučer otkazao punomoć i nije se pojavio danas, pa zato nisu stečeni po zakonu uvjeti za obilježavanje sjednice. Odnosno čime ćete rušiti optužnicu, koji će biti ključni? Pa da, to bismo kad dođe do toga, evo, nadamo se da ćemo u lipnju ući konačno, da će već biti protek i više od 3 godine od uhićenja, pa onda nadamo se da ćemo u lipnju započeti sa meritornim raspravljanjem. Čujemo da ima i jedna nagodba danas, kako to komentirate i kako to utječe na poziciju gospođe Rimac? Pa evo, mogu samo komentirati to da je malo neobičan trenutak za to, da je postojalo vrijeme od 3 godine prije, a da postoji vrijeme nakon sjednice optužnog vijeća, pa mislim da je malo neobičan trenutak, ali svače pravo naravno da sklopi sporazum, pa tako je ovog okrivljenika. Možete nam išta reći oko odgovora na optužnicu? Pa evo, mogu samo u 2 kratke crte. Smatramo da je povrijeđen kazneni zakon u više segmenata, da nedostaju bitni elementi dijela, da nije jasno, nije zakonska regulativa bila niti tada donesena, nije ni danas jasno, tek je povjerenstvo osnovano koje odlučuje, znači, o etici državnih dužnosnika, i tako da smatramo da postoje mnogostruke povrede kaznenog zakona u tom segmentu. Prije svega poštivam svoju domovinu, poštivam sve institucije i odazvat ću se, znači, na sve sljedeće sjednice, bilo optužnog vijeća i raspravnog vijeća, i aktivno ću sudjelovati, a dopustite da onaj segment koji imam za reći kažem prvo tamo gdje je mjesto, a to je, znači, optužno vijeće, a ukoliko bude dalji postupak i pred, znači, nižim i višim sudom. Do odgode sjednice vijeća nije bilo procesnih uvjeta za održavanje i odgođeno je za 15. lipnja ove godine, a u odnosu na jednog okrivljenog je postignut sporazum, te je donesena presuda na temelju sporazuma, proglašen je kriv za kazneno djelo davanja mita, te je osuđen na kaznu zatvora od 1 godine i 6 mjeseci, djelomično uvjetnu osudu, dakle 6 mjeseci mu je bezuvjetno, a 1 godina uvjetno na 4 godine, te mu je također određena novčana kazna od 10.400 eura, a oduzeta mu je i imovinska korist od 4.500 eura. Koliko je do sada, znači, sad već sklopljeno tih nagodbi? 10 nagodbi je sklopljeno do sada. Ima li naznaka možda još za koju? Pa nije isključeno, uvijek i moguće. Što se tiče same optužnice, možete li samo za posjećanje reći koji su vam ključni argumenti u ovom predmetu? Pa ne bih išao u detalje, jako je optužna optužnica, tako da nije u prilike da to obrazložimo cijelu optužnicu.